Ovo je obitelj Brajković iz Mrzljaka kraj Karlovca. Složna su i sretna šesteročlana obitelj, no imaju jedan veliki životni problem. Proteklih 12 godina žive u drvenoj štali, donekle prenamijenjenoj za stanovanje. Kada je hladno, svi borave u jednoj prostoriji, jer je druga zbog rupa u podu i zidovima dom miševima. Krov prokišnjava, hladno je, a zbog mokroga tla cijeli prostor tone. Uza sve to štala nije njihova, već pripada bliskoj rodbini iz obližnje zidane kuće s kojima žive u nesređenim odnosima. No Karita Zagrebačke nadbiskupije pokrenuo je akciju pronalaženja novog doma za njih te omogućio svim ljudima dobre volje da im pomognu. Mi smo sad u sedmom nebu, eto čekamo da dođe taj dan da napokon imamo topli dom. Karita prati slučaj ove obitelji već 4 godine. Pomogli su im napraviti kupaonicu i priključiti struju, ali prostor je u toliko lošem stanju da se u njega više ne isplati ulagati. Stoga je pokrenuta akcija prikupljanja novčanih sredstava kako bi im se kupila kuća na području općine Draganić, odnosno na širem karlovačkom području. U opciju dolazi i kupovina zemljišta te izgradnja nove kuće, a to sve ovisi o prikupljenim sredstvima. Obitelj je u tretmanu Centra za socijalnu skrb Karlovac, oni ostvaruju svoja prava, prava temeljena na Zakon o socijalnoj skrbi, znači ostvaruju socijalnu pomoć, zajamčenu minimalnu socijalnu naknadu i povremeno jednokratnu novčanu pomoć. Međutim, ta primanja sa dječjim doplatkom ne prelaze više od 4000 kuna. Naravno da im to nije dostatno za njihovu egzistenciju. Kao što je majka Terezija rekla, nitko od nas ne može pomoći cijelome svijetu. U svijetu je puno potreba, ali možemo pomoći jednom čovjeku. I samim time što pomognemo jednom čovjeku takvom koji je u potrebi, napravili smo veliko djelo ljubavi, napravili smo veliko dobro djelo. Majka Biserka i otac Ivica ne bježe od rada, ali zbog niže razine obrazovanja teže nalaze posao. To ih ne priječi da povremeno rade fizičke poslove, kako bi djeci mogli osigurati ono najosnovnije. Snalazimo se teško, ali se snalazimo, ne damo se. Oni su nam najveći oslonci u životu, tako da za njih se borimo. Život u neprimjerenom prostoru otežava im svakodnevicu, osobito djeci koja su školarci, Valentini, Ivani, Vlatki i najmlađem Ivici. Svi se vesele novoj kući. Kad učimo tu za svi stolom, onda je gužva, ne mogu se koncentrirati na svoje učenje, što mi je bitno ako mislim upisati 4. godinu u Zagrebi, onda se znamo posuđe za mjesto. Ili sačekamo 2 po 2 ili 1 po 1, što zna potrajati malo duže. U novoj kući neće biti toliko hladno kao i u ovoj kući. I onda, pa veselim se svojoj sobi što ću biti samo, neću dijeliti sa sestrama svoju sobu. Obitelj nije u potrebi hrane i odjeće. Toga su dobili toliko da će sav višak proslijediti drugim potrebitima. Pomoći im se može uplatom priloga na broj računa ispisan na ekranu ili putem internetskih stranica Caritas Zagrebačke nadbiskupije. Tamo se može dobiti i više informacija o obitelji. Svi skupa se volimo, slažemo se, to nas i najviše drži na životu. I evo, snalazim se, evo, i snage mi daje Caritas i nadam se da će biti sve u redu. Imam podršku od njih, tako da eto, hvala dragom Bogu, ja se nadam da će to izaći sve u najboljem smjeru. U nadi kako će i ova obitelj uskoro imati topli dom, posljednju riječ dajemo Vlatki koja poručuje gledateljima Laudato televizije. Preporučila bi da budu veseli, da se nikad ne svađaju i da vole svoje obiteljima kako je da je.